A mi smo i uživo u Kninu s Nikolinom Radić. Nikolina, političari su složni o važnosti Oluje, a toga su i itekako svjesni oni koji su u operaciji sudjelovali. Ona je braniteljima apsolutno najvažnija. Oni su je stvorili, oni su je zapravo proveli i koliko god pričali, oni nikada ne mogu do kraja ispričati kako je to izgledalo, ne mogu to dovoljno približiti svima onima koji su ipak bili negdje daleko na sigurnom. S nama je danas potpredsjednik udruge dragovoljaca Domovinskog rata Šibensko-kninske županije, gospodin Marinko Čavka. I sami ste, Marinko, bili sudionik Oluje, bili ste branitelj, dragovoljac. Kakve su vaše uspomene na ovaj dan? Gdje ste vi bili? Kako je to izgledalo? Kako ste se u ono vrijeme osjećali, kako danas? Ja sam pridodat akciju Oluji dva dana prije početka akcije Oluja provedbenom timu generala Čermaka, gdje sam neposredno iza akcije Oluja imenovan pomoćnikom za političku djelatnost generala Čermaka. Znači, ja sam osobno u Knin došao sa generalom Čermakom, pokojnim mojim prijateljom Zlatkom Čavom, Stipom Brojnicom, 5. kolovoza, i nazočio sam na tvrđavi kad je predsjednik države Franjo Tuđman poljubio hrvatsku zastavu. Kako se osjećate danas? Kazali ste mi ranije da ste izgubili puno kolega, puno prijatelja. Kako se osjećate na ovaj dan? Koja je to emocija? Pa taj dan je ispunjen svake godine ponosom i slavom. Ja za ovo javljanje sam namjerno se obukao u majicu hrvatskog pripadnika Ministarstva branitelja, jer mislim da je to jedna bitna poruka, da smo mi branitelji to jedno što postoje u ovoj državi i svakako mislim da je to jedan čin hvale vrijedan za stvaranje ove države. Ako govorimo o operaciji Oluja 29 godina nakon što se ona odigrala, koliko smo svjesni zaista njene važnosti, koliko je bila prekretnica? Pa gledajte, sama akcija Oluja je promijenila sve odnose u Domovinskom ratu. Danas smo negativno nastrojeni prema onima koji pričaju o Oluji kao nekom činu koji se dogodio kao napad na nedužne starce, na nedužne civile, na neke žene na traktorima. Ne, u Oluji je 243 naših hrvatskih prijatelja branitelja položilo svoj život. Dva branitelja su nestala, je priko 1430 branitelja ranjeno u toj operaciji Oluja. To nije bio dječji igračka i to nije bio napad na neke nedužne civile. Mi smo izveli akciju koja je bila briljantno planirana od naših najvećih autoriteta u to vrijeme, generala Domovinskog rata, a hrvatski branitelj su precizno izvršili svoje zadatke koji su pred njih bili postavljeni i to samo može biti ponos sudjelovanja u tome. Nakon svih tih godina moramo sjetiti najprije onih kojih nema. Znači, njih 243 su položili živote za taj dan i da mi danas ovdje slavimo u Kninu i da je hrvatska država konačno slobodna. Zahvaljujem vam na razgovoru. Čestitam vam Dan hrvatskih branitelja. Hvala. Još jednu riječ ako mogu reći. Oluja nije počela ni 4. ni 5. kolovoza. Počela je sa stavljanjem srpskih barikada 17. kolovoza 1990. godine. 12 civila u mom Kijevu je ubijeno i na tisuće civila koji se nigdje ne spominju su ubijeni u ovom Domovinskom ratu. 402 djece je ubijeno u ovom Domovinskom ratu. Znači, mi smo se borili za jedno teško preživljavanje. Hvala svima koji su dali živote, a svim hrvatskim braniteljima čestitam Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Hvala. Hvala vama što ste mi omogućili da to rečem. Eto, dakle, slušali smo jednog branitelja koji je bio u prvim redovima i 91. i 95. Dogodina je 30. obljetnica i dogodine se očekuje zapravo da će doći više branitelja nego ikada u Kninu.